Fotografia PET. Globalni utjecaj orkestra. Opis fotografije. Fotografija prikazuje veliki kazališni prostor. Fotografirana je s kraja pozornice prema gledalištu. Gledalište je na 4 kata i radi se o iznimno velikoj dvorani. Fotografija prikazuje pozornicu i gledalište kako ih vide umjetnici dok izvode programe. Na pozornici se nalazi velika skupina djece i mladih, različito obučenih. Većina je u bijelim majicama ili odjeći svjetlih tonova. Neki imaju instrumente u svojim rukama. Na pozornici se nalazi oko 100 mladih, poredanih u nekoliko redova. Prvi red u čučećem položaju, ostali stojeći. To su članovi orkestra i projekta u Španjolskoj, nastalog na ideji Paragvajskog orkestra. Tekst postera. U Španjolskoj su po uzoru na The Recycled Orchestra iz Kataure utemeljili društveni projekt La Musica del Reciclaje de Ecombes. Počasna predsjednica projekta je njezino visočanstvo kraljica Sofija. Cilj projekta je dati priliku mladim ljudima koji su u opasnosti od socijalne isključenosti da glazbom oplemene svoj život. Drugi je cilj ukazati na važnost recikliranja, jer mladi glazbenici sviraju na instrumentima koji su izgrađeni od recikliranih materijala. Središnjicu projekta čini orkestar Ecombes Recycling Musica Orchestra, koji izvodi preko 70 recikliranih instrumenata. Violinama, gitarama, violončelima, flautama, saksofonima i udareljkama. Instrumenti se izgrađuju ili popravljaju u radionici koja je dijelom projekta. Uz orkestar projektne aktivnosti uključuju poučavanje sviranja, radionice na kojima se stariji učenici educiraju izgrađivati i popravljati reciklirane instrumente, a kroz jednu od aktivnosti međusobnu suradnju stariji i mlađi učenici djeluju na razvoj zajedništva i međusobne suradnje među mladima. Zbog toga se stariji učenici obrazuju kako bi mogli poučavati mlađe sviranju. Zahvaljujući ovom projektu, brojni su mladi koji inače nikad ne bi mogli biti uključeni u sviranje glazbenih instrumenta, pronašli svoj smisao i životni poziv u glazbi. Dirigent orkestra Viktor Džil navodi: "Ako nemate mogućnost, teško je krenuti naprijed i ljepota je ovog projekta shvatiti kako su ta djeca znala iskoristiti ovu priliku kroz glazbu koju je život stavio pred njih."